Vi slušate Osnažena podcast sa Snježanom i Anjom. Mjesto na kojem se radi o vama, nama i vječnim temama. Temama koje mir, sreću i snagu znače. Vaše mjesto za samoosnaživanje. Zastupam sebe, poštujem tebe. Što za tebe, Anja, znači ovaj princip? <laughs> znači asertivnost u praksi. <laughs> Hvala, Snježana, za sjajno pitanje. Znači da znam ko sam. Uhum. Znači da znam koje su moje osnovne vrijednosti, Da sam se dovoljno onako istraživački sa radoznalošću bavila sobom uhum. Znači da sam istražila gdje su moje granice Kao što smo pričala u prošloj epizodi Kada kažem ne, kada kažem da uh, Kongruentno uhum. I kada mogu da budem dosljedna Kada mi je jasno gdje su moji ciljevi Koji su moji ciljevi, kuda sam se zaputila onda mogu da zastupam sebe. Je li asertivnost put ka autentičnosti? Apsolutno, asertivnost je temelj za autentičnost, ja bih rekla. I ovo zastupanje sebe koji proizilazi upravo iz poznavanja sebe sa svim svojim uh, trenutnim vrlinama i onim stranama koje bismo željeli da mijenjamo, da ne kažemo manama, mm -hmm. je li? Uh, upravo Podrazumijeva i da iz toga možemo da imamo kapacitet za poštovanje drugih, za pravo poštovanje drugih sa njihovim vrednostima, njihovim mapama i tome slično. I kada imamo te kapacitete, onda šta nas prečava da budemo autentični i da živimo? svoje veliko zašto i da budemo baš svoj. i da budemo uh -huh. asertivni. ovo je sad interesantno pitanje jer smo mi u dosadašnjoj praksi evo i kroz program osnažena imali nekoliko da kažem slučajeva gdje su ljudi imali neću reći negativan stav ali nisu se osjećali udobno u ovoj temi uh -huh. bilo im je ili nedovoljno jasno, ili nisu primjenjivali tu asertivnost možda na ispravan način, ili mm -hmm. uopšte nisu znali što znači asertivnost. Mm -hmm. I bilo im je jako teško da, da usvoje to znanje. A, pazi, meni, među tim ljudima je i dan danas jako veliki izazov i ti jako dobro znaš i mi u svojim razmjenama uhvatimo se, mm -hmm. po gotovo na svakodnevnom nivou, u nekoj vrsti, ali neasertivnosti. Mm -hmm. Međutim, ovo su znanja koje su neprocijenjivo dragocjena da bismo u živote živjeli dominantno autentično, mm -hmm veći dio znači, svog vremena i veći dio svog dana. Hmm. Ono što radimo veći dio vremena u stvari odrađuje naše se rezultate, a tih se mali računa. će biti koji nam malo ovo ispod Alo radara. <laughs> u stvari znači da smo ljudi. Tako je. Znači stvari. da smo ljudi sa mozgovima koji žele da prežive i da nas sačuvaju da ostanemo u životu i znači da smo mi fenomenalna ljudska bića koja su vrlo čisto kontradiktorna <laughs> u svojoj zanimljivosti, hmm. a to znači da istovremeno imamo potrebu za individualnošću jako mm -hmm. veliku da se ispunimo kroz svoju kreativnost kroz svoje potencijale naše biće gori od želje da ispuni svoje ali svoju svrhu i svoje potencijale što se više oglušujemo to više patimo i s druge strane zašto kažem kontradiktorno znači ogromna potreba za individualnošću sjedne i ogromna potreba za prihvać, prihvaćenošću mm -hmm. i bliskošću sa drugim ljudima tako. Šta može da bude kompleksni zadatak? Istovremeno mm -hmm. biti svoj i biti prihvaćen. To je naša ljudska sudbina. <laughs> zvuči baš majstorski, da ti kažem. <laughs> Da, zvuči kao jedna, um, jedna baš neprocjenjivo vrijedna vještina, mm -hmm. jedna umjetnost za sebe. Mm -hmm. I zaista takva jeste, jer oblikovati svoj život po svojoj mjeri i osjećati se kao pripadnik grupe jeste jedna umjetnost po meni ne znam kako ti to vidiš <laughs> vidim i vidim a sad razmišljam o karakteristikama nekoga ko bi mm -hmm. ove, mogao da bude taj umjetnik je ta vrsta umjetnika Padaju mi na pamet dakle i autentičnost mm -hmm. i konkurentnost ali isto ta neka o, kako bih rekla otvorenost čula posmatranje drugih da. ljudi kalibriranje mm -hmm. socijalne inteligencija, emocionalna inteligencije, mm -hmm. inteligencije mm -hmm. dakle to su sve neke sfere oblasti na kojima bismo trebali raditi Sigurne. proširivati i svoje znanja i kapacitete u tim domenima da ne ostavimo nekako ili, ovaj je zanemarenim uh -huh. jer sve to na neki način utiče i sve se negdje računa i slažu u neku ukupnu sliku vezano Absolutely. i za srtnost i tu neku našu autentičnost sigurnost u sebe samopouzdanje tako je, tako je. Ove, 100% sam saglasna sa tobom u ovom šaljivom tonu kom smijemo je se to djeliči lapeze evo sa našim učesnicama programa osnažena imamo jedan novi termin ovaj kažu japaja japaja <laughs> naučila od naših Šta je Japaja? Ja e, šta je ja <laughs> filolog. u <laughs> meni je počeo da istražuje, uh -huh. uopšte nisam bila na dobrom tragu. ovaj to je novo, novo govor, ali kovanica od Japaja. Pa ja. Biti asertivan, biti autentičan, nikako ne znači baviti se isključivo sobom, s potrebama, sopstvenim granicama. Ne biti asertivan i potpuni kompletan i pripadati istovremeno društvu znači, kao što Snež reče, jako dobro kalibrirati, osluškivati. Sa velikom empatijom, pokušavati kažem, namjerno pokušavati jer mi smo ljudi ipak ograničenih resursa u svojim mm -hmm. tijelima. Pokušavati sa najboljom namjerom da se stavimo u cipele. drugih ljudi. Tako je, tako. Iste perspektive da i pokazati mm -hmm. to neko iskreno razumijevanje jer uh, u ovom nekom našem današnjem jel modernom vremenu mm -hmm. gdje smo svi u nekoj uh, trci frci nemamo vremena dobro mi više ne, nema, nemamo te izgovore mm, ne. <laughs> <laughs> Imamo vremena za sve da, što nam je sve važno čisto se dešava da ljudi u stvari površno slušaju drugu stranu ili samo mm -hmm. slušaju onako re, da radi tu su prisutni fizički ali u stvari razmišljaju o nekim svojim problemima, planovima ili šta će oni sljedeće reći. Da dakle, ta neka iskrena zainteresovana za sagovornika, možda i osnovni preduslov kako bismo mi ostali, odnosno bili i ostali asertini, kako bismo mogli odabrati za sebe ispravan stav koji će biti u skladu sa nama i kako bismo u određenoj situaciji, pogotovo u nekim izazovnim situacijama ili konfliktnim mogli odabrati prava pitanja za drugu stranu, iskrena pitanja, dobronamjerna pitanja pomoću kojih ćemo mi razriješiti ili razjasniti neku situaciju ukoliko nam nešto nije jasno, ukoliko možda s druge strane imamo neke i optužbe prema Nama. Znači nama je važno da čujemo drugu stranu, da slušamo aktivno, postavljamo ona precizna pitanja kad tačno, šta tačno sam rekla, mm -hmm. gdje se to tačno desilo, koliko tačno, ne zašto nego kad, šta, kako mm -hmm. i tako dalje. To su ta meta pitanja iz NLP-a jer tim iskrenim, otvorenim i jasnim pitanjima, mm -hmm. vrlo konciznim mm -hmm. mi na neki način bistrimo tu komunikaciju, mm -hmm. bistrimo situaciju. Ne ostaje to neko grobljene izgovorenih riječi između nas koje se da. posle kao balast vuče kroz naš odnos. Jako je važno, dakle, aktivno slušanje, mm -hmm. postavljanje pitanja i razmišljanje, odnosno promišljanje u sebi. Da li je ovo u skladu s mojim vrijednostima, sa mojim stavovima, da li je ovo o čemu ću sada reći, da ili ne. U skladu sa mnom i da li mi to koristi dugoročno, kratkoročno. Dakle, vrlo je važno biti vješt komunikator u toj situaciji i biti u prijateljskom odnosu sa sobom, odnosno dobro poznavati sebe. Zato i sve ovo što smo malo prije pričali, jako važno kao preduslov, postavljanje granica, zainteresovno za sebe, slika o sebi, važno da bi smo mogli biti asertivni. Da, e, sad nakon, mene iskreno zanima, <laughs> nakon ovog divnog tvog izlaganja, NLP u malom, ja NLP u malom, da. Kada si krenula da se baviš temom asertivnosti i šta ti je od tada pa evo do danas donijela u život kakvu promjenu? Uh, mm -hmm. prvi put, hvala ti za to pitanje, evo pokušala se sjetiti kada je to bilo mislim 2016. ili 17 sam otišla prvi put na trening iz mm -hmm. asertivne komunikacije to je bio bazični nivo i to cijeli dan smo <laughs> radili na asertivnosti i vježbali i ova instruktorka nas je stavljala u različite izazovne situacije. Bilo mi je teško, iako su to bile situacije koje su vrlo bezazlene, tipa u restoranu u Konoborbom se pogrešno na jelo, ajde sada vježba uh, asertivnost, odnosno reci kongruentno i asertivno da ti to jelo ne odgovara, da to nisi naručio, da želiš drugo jelo, bez osjećaja krivice, bez vrpoljenja na stolici. Moram priznati da mi je to bilo izuzetno teško, uh, jer ranije nisam radila na tim temama. Na neki način mogu da kažem da jesam bila donekla asertivno, više intuitivno, ali to nije bilo, kako bih rekla, neko potpuno znanje o asertivnosti. Nisam imala alate kako da komuniciram u u konfliktnim situacijama kako da komuniciram ako s druge strane imam osobu koja je sklona manipulaciji da. prošla sam bazični trening a onda poslije dve godine jedan uh, da kažem baš intenzivan iskustveni trening četiri dana to mi je donijelo toliko uh, bogatstva toliko novih uh, metoda alata kako da se zaista zauzmem za sebe da ne osjećam krivicu zbog toga da iz nekih konfliktnih izazovnih situacija pogotovo na poslu izađem prije svega zadovoljnija sobom i sa osjećajem da sam ja sebe zaštitila da sam se zauzela za sebe, jer naravno bit će situacija kada ta asertivnost možda neće uroditi plodom. Druga strana da. možda neće uraditi ono što smo mi tražili, ali jako bitno se mi zauzemo za sebe da izbacimo to iz sebe, ono što nas tišti ili ono što smatramo da nije u redu i da sa tim osjećajom u stvari odemo iz komunikacije. Dakle, asertivnost po svaku cijenu a, nije moguće a, uvijek sprovesti. Ali je važno da mi u sebi prepoznamo šta treba da kažemo, kako da se zauzmemo za sebe i da to ne progutamo, da ne ostane kao neka knedla u grlu, da. Nego, nego stav koji će ipak biti izrečen glasno izgovoren. A do druge strane, da li će to ispoštovati ili neće, opet na nama je da li ćemo ostati u tom odnosu, u toj komunikaciji, da li ćemo se povući, da li ćemo reći ok, sada ova situacija eskalira i ja iza riječi koje ću možda izreći neže, neću možda moći stajati i yes, bolje da napravimo pauzu. Yes, I to je ok, i to je asertivno ponašanje. Povlačenje nekad isto asertivno ponašanje. Dakle, tu postoji puno nekih variacija, nijansi koje se uče jeli, na trenizima i mi to učimo i u okviru našeg programa Osnažena, zato smo i nazvali modul asertivnost u primjeni, jer ako mi znamo dosta o asertivnosti, ja yeah. ono kao na nekom kognitivnom nivou, mi se slažemo s tim. Ali ako vi to ne primjenimo kada treba, s kim treba, u kontekstu kada treba, uff, mm. kako raste frustracija i kako brzo da, <laughs> se tome Da, to me Da, sjajno. Mnogo ti hvala na ovim primjerima. Meni su isto uvijek značajni da ih ponovo čujem jer slušajući naše primjere vi također prolazite kroz svoje. To je cilj ovog podcasta. Da vi razmišljate o situacijama u kojima um, se ne ponosite možda time kako ste reagovali. Da biste drugačije. Koje su to situacije? Koja je sljedeća prilika da primijenite asertivno zauzimanje za sebe? Da se zahvalite, da kažete mm -hmm. ne, da se predomislite, da tražite podršku, pomoć kada vam je potrebno, da štitite svoje fizičke ili bilo kakve druge granice. Dakle, Tako. koje su to situacije u kojima možete da vježbate Mm -hmm. to je ono što mi radimo u osnaženoj dakle kroz naše module podržavamo zaista učesnice da primjenjuju u praksi mi možemo da pročitamo ne znam kakvu literaturu mm -hmm. najvećih stručnjaka na svijetu ali žene drage dok, dok na narednom sastanku ne uzmete za sebe tu, to parče prostora fizičkog to parče vremena to pače pažnje nečije, jer vi znate i odlučile ste da to zaslužujete, do tog trenutka nema ništa. Crvenit ćete se, propadaćete u zemlju i to je sjajno. <laughs> sjajno je jer pokazuje da širite svoju mapu, da širite Tako. svoje potencijale. Uopšte nije jednostavno i to uvijek kažemo, jer zaista asertivnost u praksi na najbolji mogući način širi mapu. Prvi put kad sam ja počela isto tako da vježbam, ali da, da stavim u praksu, tek tad sam vidjela na koliko um, planova, na koliko područja u mom životu ima i tekako prostora za napredak. Jer šta se dešavalo? Dešavalo da, kao se da se čovjek i ja šokira. Baš se o da sam uspješan, da sam da. Uh, ok, da dobro komuniciram i onda kada počnemo da vježbamo da. asertivnost. Kroz neke obične ali, primjere životne, tako u stvari je. se šokiramo, tako vidimo je, da mi često je, da. nismo asertivni. Da. Upravo da. to. Jer uh, vi sad koje nas slušate već znate da je odsustvo komunikacije komunikacija. I vrlo često ne za za sebe na bilo koji način jeste odraz jedne pasivne komunikacije. Mm -hmm. A pasivnost vrlo često prerasta u agresivnost mm -hmm. i svi znate za one ljude u kancelariji koji su nekada pasivni nekada agresivni nekada pasivno agresivni pa će reći ne u lice ne izravno ne zastupati neku svoju ideju nego reći ma dama jeste ma to je uvijek onako ili ovaj nešto onako znate pasivno agresivno um, pronicljivo i za vrata i za kulisa mm -hmm. što kažu sve su to neasertivni oblici ponašanja koje prvo štete tim ljudima i to je jako mm -hmm. dobro znati koji ih praksaju nemaju nikakve veze sa vama mm -hmm. to je isto tako jako važno znati dakle to nije ništa to je njihovo tako tuđe neasertivno ponašanje i komunikacija nisu vaši nego odraz njihovog trenutnog stanja i znanja je li? pošto baš su ovo i znanja neznanja. Koja se onda, odnosno, neznanja upravo koja se uvježbavaju kada krenete da uvježbavate isto tako garantujemo da će vam se osladiti mm, tako je. jer kad jednom proširite svoju mapu pa mi smo imali klijentice koje su padale praktično u nesvijest. uzme žena odrasla žena nastavnica u školi Uh, uzimamo naravno primjere bez, bez imenovanja, to naše klijentice drage znaju jer nam je stalo da inspirišemo a uzimamo i svoje u stvari najčešće iz lične prakse kada je na sastanku, znači žena profesorica, izuzetno obrazovana sjajna, ona na prvi pogled znate, rekli biste zmaj I mm -hmm. <laughs> uzela stolicu za sebe i kaže zamalo nije pala u nesvijest jer je po navici jedna koleginica uvijek govorila gdje ja će ona dosjednu, raspoređivala druge i tako na sastav. Ja ste u zbornici na sastancima. I kaže, pa ja sam predavnom se zemlja raspukla i otvorila. Mm -hmm. I uradila sam to. I taj, naizgled mali čin, ali mali korak za čovečanstvo, je ogroman. Kako ogroman. Jer šta, šta, o čemu se radi? To je jedini prirodan način sticanja samopouzdanja uvježbavanja ja. samopouzdanja. Ja. Isto tako kao što ti jednom reče u prethodnom podcastu, kao meduza pušta pipke na sve ostale mm. sive naše života. Jako utiče na neki način kvari ukoliko ne primjenjujemo tu asertivnost. Ne ukoliko ne razmišljamo o njoj, ukoliko nam nekako stalno nije tu negdje jeli pred očima odnosno u glavi da koliko je mm. važno u stvari kada se nađemo u toj situaciji da iskoristimo sve što znamo a vezano je za asertivnost i za uzimanje za sebe kako bismo sebe odbranili mm. jer za čas energije i na bezvezne rasprave, rasprave u kojima možda i ne trebamo učestovati, možda na neke zahtjeve drugih ljudi u kojima i ne trebamo učestovati. Mm -hmm. Naše je da postavimo tu granicu, naše je da, zauzmemo, da se zauzmemo za sebe. Ja bih hvala sada da pomenemo pošto si ovaj, spominjala stilove yeah. komuniciranja kojima, mm -hmm. nažalost, često ali, no. svjedočimo, pogotovo u nekom poslovnom kontekstu. Svjedočili smo više ne. Yes. Jer mi smo za yes, sebe da. izgradili neko drugo poslovno okruženje, pomenula si agresivnu komunikaciju, da. pasivnu i pasivno agresivnu i sad mi Super da tu povežemo <laughs> s onim dramskim trouglom. E, I kome bi koja uloga pasila, odnosno <laughs> da. stil komuniciranja? Da li se slažeš da je <laughs> agresivni stil komuniciranja ustvari uh, stil progonitelja? Jeste. Jeste, onako na površini, mm -hmm. na površini mm -hmm. jeste. Međutim, agresivno ponašanje, pošto znamo da je žrtva pređe u progonioca, suštinski okay, okay. <laughs> Pasivno bi onda bila na stil žrtve, pasivno sam agresivno spasioca. Jeste, okay, spašavam jeste. te, iako me nisi pozvao ili si me zvao, e, posle prigovaram. Odlično, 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 si to rekla. Jeste. A, taj spasilac vrlo često je upravo ono kaže, e, ja sam ti Znao sam. Ja sam bila često u moram da priznam. <laughs> da. da, to je baš, baš uloga I hvala da. tim znanjima za za evo što da. su mi pomogla da pređem konačno, odnosno da izađem iz trougla da. i pređem u tu neutralnu poziciju, na koju mm -hmm. ja volim reći ah, gospodsku poziciju. <laughs> Ustajem, ko car liže, ko beg. Ja se zaista tako osjećam kada da. sam stvarno asertivna, da. Kada, kada primjenjujem asertivnost. Dakle, pozicija... Iz koje posmatramo jeli tu igru iz koje smo izašli, dakle ne igramo se. Jeste, to je tuđa igra, jeste, to je tuđi cirkus. Jeste, ne želim da učestvujem u tome ili samo kažem ne želim da se igram s tobom kako ti to kažeš kada kada da. te neko uvlači u neke svoje rasprave u kojima ti ne želiš da trošiš tako svoju je. energiju. Tako je, tako je. Psiholozi to jako dobro znaju, to je igrični trougao se zove gođe, ne mm -hmm. bez razloga. Karpmanov trougao, odnosno ovaj neki ga zovu žrtveni trougao, je li je to stvari taj takozvani igrični trougao. Jest mjesto u kojem suštinski racionalno kada imamo ova znanja ne želimo da se nađemo. Znamo kuda vodi, bili smo tu uh, svi već mnogo puta mm -hmm. jer smo bivali sigurno uvučeni i uh, sigurno vam se mnogo puta desilo ako ne vama, onda bar da poznajete neku osobu koja upravo govori to, joj pa ja znam pa ne mogu sad da ne pomognem, ne mogu da uđem i sl. Mm -hmm. Da, nekada ćemo reagovati, međutim sada sa svjesnim izborom da li ja sada ovdje nekoga Spasavam nepozvana, što je mm -hmm. jako važno. Ja ako mm -hmm. nepozvana ulazim nekim odrasnim ljudima da razrešavam njihove probleme koje ja vidim kao probleme za njih možda nisu. možda, možda nisu, nisu sastavni dio života, e, to je onda moj problem. Jer ja onda svjesno nekim sada svjesno, kad imam mm -hmm. ova znanja, ulazim u tu ulogu spasioca Što znači, šta za mene? Da sam automatski ušla u neasertivnu komunikaciju. Mm -hmm. Ja kao spasilac sam pasivno agresivna, nekada čak i agresivna. Jer ja agresivno namećem, zato tako, svoje mišljenje uh, drugim ljudima i svoje stavove. I na neki način oduzimamo moć drugoj strani Absolutno. da sama rešava svoj problem, jer ako, ni, ako nismo pozvani, mi Absolutno. tu stranu na neki način analiziramo. I plus i sebi oduzimamo moć, odnosno energiju. Jer potpunosti. se trošimo na nešto gdje nismo pozvani. U dakle, potpunosti. jako pažljivo sa tim da kažem, uh, uplivavanjem u tuđe igre, tuđe ili predstave i tako dalje. Desne. budite pažljivi s tim coaching u suštini počiva cijela tehnika i cijela struka mm -hmm. coachinga počiva na asertivnom odnosu i prema klijentu tako. naši klijenti su odrasli, zdravi ili tako odnosno uračunljivi, hajde da kažemo odrasli mm -hmm. ljudi koji biraju da rade na određenim temama u svom životu i mi sa punim poštovanjem uvijek i kada nam se čini najviše da mi znamo možemo, umijemo tu nešto mm -hmm. da ponudimo kao rješenje, mi nemamo to pravo mm -hmm. mi tražimo dozvolu da li želiš da se baviš ovom temom? Pitamo više puta da osoba sama zaista zaključi da li je sada ta tema važna, da li želi njome da se bavi. To je vrlo asertivno i zato volimo coaching. Zato volimo coaching, da. Sva je na, sva je na klijentu. Pitanje je za asertivna prava. Tu smo uh -huh. često imali nekih nebelnica diskusija na našim modulima uh -huh. kada pričamo o asertivnim pravima, kada Dođemo do nekih prava kojih je mnogo, ovaj, pa se, to se da. mnogo drugi nekako zaustavi na onom imam pravo da se predomislim. Mm -hmm. Da li to znači onda da ću kod druge strane ostaviti utisak da sam nedosljedna, da nisam odrič i tako dalje, a u stvari... U pitanju je samo možda svijest o tome, odnosno naša procjena da u ovom trenutku ipak izbor koji sam, koji sam donijela možda ranije pod nekim drugim okolnostima mm -hmm. više ne odgovara meni, nije u skladu više sa mojim možda vrijednostima, ciljevima, sa kontekstom, ciljem. Dakle ta neka otvorenost, i mentalna kažem, i agilnost i otvorenost, mm -hmm. fleksibilnost da nekad neke izbore i preispitamo. Absolutno. I Da je to potpuno u redu jer imamo pravo prije da biramo i da sudimo o sebi. Tako je. I da je ok ako ti izbori na neki način na neki način afektiraju druge da preuzmemo i odgovornost za posljedice Naravno. dakle to bi bilo kao neki malo i širi ali, pogled na, na to predomišljanje ali često je to problem da kažem kod žena kod žena na Balkanu a šta ako se predomislim imam li pravo da se predomislim kako ću ti sakostaviti da, da. tako dalje onda istrajavaju nečemu što im više možda i ne predstavlja ni zadovoljstvo niti ih ispunjava tako. otprilike to je ona situacija ono muka nastaviti a sramota da odustane apsolutno. apsolutno. A, to je a <laughs> Putu <laughs> propastu. Kad ne bi, bi bilo <laughs> bi riječi, a ovako NLP-ovski rečeno, uh, to je nefleksibilno ponašanje. Mm -hmm. Dakle, u NLP-u jedan od temeljnih aksioma je da je najfleksibilniji mm -hmm. dio sistema, najsnažniji dio sistema. Dakle, našu fleksibilnost, odnosno prilagođavanje izmjenjenim okolnostima, mm -hmm. uh, time u stvari mjerimo i našu socijalnu i svaku drugu vrstu inteligencije i količinu asertivnosti. Okay. Jer istrajavati u asertivnosti po, po ma koju cijenu je neasertivno. Mm -hmm. Dakle, biti nefleksibilan znači biti istovremeno i neasertivan. Mm -hmm. Da to imamo na umu. E sad, jako je važna mjera. Mi smo u ovom podkastu uh, spomenuli, su tako, koju količinu vremena, je. koliko puta. Ne Jer... ubija otrov, nego doza. Bravo, ne. jeste. Je da. Ne ubija otrov, nego doza. Odlično. <laughs> um, koja doza? Ako mi se rađujemo, i ja, evo tri godine, uh, jako fluidno, po dogovorenim planovima, uh, imamo jasne ciljeve i za ovu i za narednu godinu, imamo svoje sisteme, koji dan u sedmici, koja što objavljuje. I pomiri se zbog nekih okolnosti, viša sila. Evo, ja sam i pravnik, pa bude neki vis major. <laughs> Neka viša sila na što se desi. On kaže, ja to stvarno danas ne mogu, ne mogu energetski. Da li je u redu mm -hmm. da pomirimo za sutra? Pa ste kako bi bilo smiješno negdje i Mi smo danas pomirili put da. rovin. u rovinj u Mošćaničku draginu. Tako, tako je. je, u da... Rovinj i baš smo srećni zbog te odluke. <laughs> uskudili smo, smo se. Skroz smo se uskudili bile smo skroz fleksibilne, asertivne, provjerile da li toj mm -hmm. drugoj strani odgovara zamolile za razumijevanje. Mm -hmm. Dakle, sve je to dio asertivnosti. Ne promijeniti mišljenje, jer eto ja sad više neću. To je neko iz prethodnog podcasta, ono kao su, zdrave granice nisu, ne, ne, ne i mm -hmm. ne, bilo kada. Nego, da li redu provjeriti, oslušnuti, naravno, znamo da vi to radite, ali nije skoreg spomenuti, ekologija jeli, mm -hmm. cijelog okruženja je jako važna, kako se drugi osjećaju s tim i zaista u tom slučaju kada mijenjamo mišljenje, naravno, navesti neke objektivne razloge za to da se to ne bi interpretiralo kao hir. Šta je neasertivno? To je potpuno asertivno. I doza. Dakle, ako ja iz sedmice u sedmicu pomiram i mijenjam naše planove, otkazujem, pa naravno da se nema pravo da, da kaže, e šta, tako je, Zabrinjavajući, onda će je. da kaže, e šta se dešava, hajde tako imamo je. sastanak mm -hmm. po ovom pitanju da vidimo onda mm -hmm. šta se ove dešava, jer vrlo jasno da se radi o neasertivnom obliku ponašanja. Um, dakle, to je to što se tiče promjene, jali, mišljenja. Promijeniti mišljenje bez ikakvog obrazloženja nije asertivno. Nije hmm. naravno. Nije ni fer prema drugoj nije strani. Ni nije, nije fer prema sebi, ok, iako je mm -hmm. neki dogovor vezan samo za nas, ok, Jesti. sebi objasniti jest, jest. i uskladiti se s tim. Ok, sada biram ovako, zato što mi ipak više odgovara i to mi je sad potpuno ok. Absolutno. Neću se više vraćati na to, odlučila Absolutno. sam tako, usklađena sam s tim i tako dalje. Evo samo za kraj da, da napomenemo uh -huh. da u okviru naših uh, modula, odnosno našeg modula uh -huh. asertivnosti u praksi, mi učimo konkretne tehnike, asertivne izjave i kako komunicirati u izazovnim situacijama. Imamo nekoliko uh, načina, odnosno opcija kako koncipirati svoje izjave u u odnosu na kontekst, tako da pozivamo naše, naše slušaoce da kada dođe jeli, vrijeme za upis treće generacije, malo pogledaju i naš program i da nam se jave. Evo sad u ovoj situaciji, ukoliko vam se pojavilo neko pitanje ili se ili braćate iz sjećanja neku, neku situaciju koja je vam bila jako izazovna i strpljujuća, mm -hmm. slobodno pošaljite svoj osvrt. Jeste, jeste. <laughs> da nam jeste. malo pričamo Gdje o Gdje to vi uh, ne zastupate sebe, odnosno mm -hmm. imate trenutno osjećaj da ne zastupate sebe? Da ste sebe malo izdali. Te sebe izdajete mm, također. Mm, da. Da, da, da. sebe tako podriva. Te sebe izdajem. Gdje mi zaista odlazi energija u kojoj vrsti komunikacije? Zainteresujte se isto tako za dio dana. Da li je povezan možda sa, za komunikaciju sa nekim uh, određenim ljudima? <supra> uh, vezan za neke određene teme. Zapišite to i pratite malo i tu ćete dobiti vrlo jasne odgovore. Mm -hmm. Koja je vaša tema i na čemu stvari može da se radi. I tek onda možete da zakažete ili coaching sa nama i naravno da dođete u našu osnaženu grupu koja garantuje rezultate iz razloga što tu onda zaista date sebi jasnu poruku mm -hmm. da ste sad dio nekog novog okruženja koje je podržavajuće i u kojem će ovo da se uvježbava i stavlja u praksu. I nevažen, Tako, da. Od samog ovog podcasta i slušanja nas nećete imati mnogo koristi ukoliko stvarno ova znanja ne počnete da primjenjujete, a gdje je to lakše nego u podržavajućoj zajednici gdje se mjere rezultati. Hvala okay. Anja, mnogo toga smo rekli, naravno ovo je velika tema, mi ćemo nastaviti u okviru nekih ostalih epizoda da se bavimo pitanjem asertivnosti i evo pozivam, ukoliko je neko zainteresovan za jednu coaching sesiju uživo ovdje na podcastu, ne morate se predstavljati ali mm -hmm. ukoliko imate neku interesantnu situaciju i izazovili sa određenom osobom, mi smo voljni rade da, da radimo Absolutno. coaching uživo uživo, ali da, u, živo, u, ali Tako da, je. Tako u okviru je. ovog podcasta okviru da vidite podcasta. na dijelu kako coaching u stvari funkcioniše kako yes, kako to radi. Yes, yes izuzetna prilika i zaista nam je stalo da Podržimo vas koji možda u ovom trenutku nemate dovoljno financijskih sredstava ili jednostavno mm -hmm. želite da vidite kako to izgleda u praksi. Mm -hmm. Mi ćemo i jedna sa drugom u narednim epizodama da prođemo kroz mini coaching naravno. sesije. Mm -hmm. Također ćemo iznositi neke slučajeve naravno uz odobrenje naših mm -hmm. klijentica bez navođenja njihovih mm -hmm. uh, uopšte bilo kakvih podataka. Isto tako vi možete da se prijavite u uh, direktno live ali da snimite sa nama uh, podcast Koliko ne želite uopšte da se zna ko ste vi, to je to je isto sasvim to okay. znači, bez predstavljanja tako je, da Eto, imamo poziv za vas, imamo poziv da nam pišete, da date svoj slučaj i da imate sad prostorno na naredne epizode da zaista pokušate da primijenite sve ovo o čemu smo pričali u narednim epizodama nastavljamo da se bavimo temama koje je kvalitet života znače, odnosno temama koje se direktno tiču kvaliteta vaše komunikacije sa svijetom oko vas i sa svijetom u vama. Stoga pratite nas, lajkujte, šerujte, komentarišite naš podcast i prosledite ga osobama za koje smatrate također da bi im ove teme bile jako korisne. Hvala još jednom i srećno! Srećno!